subota mjeseca srpnja za više od 1000 varaždinskih vodočasnika dan je koji se s nestrpljenjem čeka. Ovogodišnje 322. zavjetno hodočašće do Marije Bistrice znači put dug 50 km i ukupno 15 sati hoda. Ukupno 900 minuta za razmišljanje, molitvu i druženje s prirodom, ljudima i Bogom. Varaždinskim hodočasnicima pridružila se i omanja skupina hodočasnika iz Čakovca, pa su tako sve duše krenule zajedno u službu riječi i Božji blagoslov biskupa Josipa Mrzljaka putem mira i ljubavi prema našoj jedinoj božanskoj majci. Topla srpanska noć, toliko dugo očekivana i tražena u našim mislima, povela je dobre ljude varaždinskim ulicama i uputila se prema zagorskim bregima. Svoje tuge i radosti sa sobom nosi puno mladih, dosta starijih i poneko dijete koje radosno i veselo skakuće jer i ono želi doći do svoje majke. Jahve je pastir moj, ni u čemu ja ne oskudijevam, na poljanama zelenim on mi daje odmora. Budi se dan, jutro je orosilo naša lica i uvuklo se nam pod kožu, a mi svakim dahom upijamo ovu nesvakidašnju ljepotu uspavanog cvijeta, procvalih grana i razbuđenih pjetlova. Ima li što ljepše od ove netaknute prirode u kojoj, kao da je vrijeme stalo, na nepoznatim stazama koje vode prema jednom uzvišenom biću, gdje se korak ne osjeća kao korak, gdje molitva sama silazi s usana, gdje nas šume pozdravljaju svojim dahom, gdje nas prati pjesma Gospodnja. Prva postaja odmora je šuma Bela, izvor bistre i hladne vode. Ovdje i anđeli odmaraju s nama. Svi nasmijani, dobre volje i susretljivi. Gdje se to još može vidjeti i doživjeti? Mnogi govore, tko će nam pokazati sreću? Obasjaj nas, Jahve, svjetlom svoga lica. Sunce se protegnulo iz svoje postelje i znatiželjno promatra sve duše koje nastavljaju svoj put traženja i zahvale. Noge postaju umorne i teške i potrebne su minute odmora kako bi se stalo i osvježilo te krenulo dalje. Odustati, to nitko ne razmišlja. Korak po korak, kilometar za kilometar, proteže se tako kolona duga 10 kilometara. Svaka duša sa svojim križem. Mnogi kažu da je prvi put najteže doći i da se tada prolazi križni put. Svaki drugi put do Majke Božje puno je lakši. Nauči me Jahve putu svome, ravno me stazom povedi, poradi protivnika mojih. Ispitaj me Jahve, iskušaj me. Istraži mi bubrege i srce, jer tvoja je dobrota pred očima mojim, u istini tvojoj ja hodim, noga mi stoji na pravu putu.
Pred nama je još nekoliko sati teškog hoda, ali treba izdržati, prihvatiti pokoru, a pokoju suzu donijeti sa zahvalnošću majci na oltar. Bog rekao jedno, a ja dvoje čuo. U Boga je snaga, u tebe je, Gospode, dobrota, ti uzvraćaš svakom po dijelima. Ljubim srcem cijelim.